podržavaju i žele rušiti vlast? Prvo, to pitanje je da li postoje ljudi koji imaju neke nasilne namjere prema vlasti, sigurno da postoje. I to bih isto nazvao fenomenom koji nije isključivo nacionalni i on ima jednu međunarodnu dimenziju. Ukoliko pratite, a mi moramo pratiti, pogotovo naše analitičke službe, ono što se događa i u Europi, ali i šire, postoji sve veći broj tih skupina koje zapravo na ovaj ili onaj način radikaliziraju prije svega mlade ljude. Ima izmjena u radu, obrascu rada i terorističkih skupina. U zadnjih nekoliko godina nema primjerice neke terorističke skupine koja je preuzela odgovornost za neki akt u Europi, ali ima dosta radikaliziranih pojedinaca koji su ili u kontaktu izravnom ili u kontaktu preko društvenih mreža i nekih posebnih platformi i koji zapravo prihvaćaju određenu ideologiju, koji prihvaćaju nasilje kao način rješavanja problema, što je apsolutno neprihvatljivo za svaku osudu. I to je ono sa čime se mi nosimo, sa čime se nose i druge europske policije i na tragu toga i sigurnosne službe i policije u Europi sve više koordiniraju svoje aktivnosti u sklopu pripreme ili radikalizacije koja može dovesti do terorističkog čina, kako je sad to moderno reći from intelligence to evidence, dakle policija je ta koja mora dokazati. Obavještajne službe su te koje uglavnom to trebaju detektirati. Cijeli sustav zapravo mora naći i nalazi odgovor na takve izazove. Ali stvar je zapravo, ajmo reći, kvalifikacije. Dakle, SOA u svojem izvješću govori o ekstremnim skupinama koje su malobrojne, koje nisu velika ugroza, a s druge strane premijer govori o paramilitarnim skupinama koje u ovom trenutku se naoružavaju i žele... Ja ne znam kako ste vi povezali postojanje ekstremističkih skupina, paramilitarnih skupina sa činjenicom da, ili sa ovom konstatacijom, da nisu naročito ugroze. Ugroza je kad je ugrožen jedan pojedinac. Mislim da nije na taj način, ali ok, možemo o tome razgovarati upravo na ovaj način. Koliko postoje ljudi koji se nalaze? Pretpostavljam da sva misli na to nešto i zna. Međutim, to je izvorno, naravno, informacija obavještajnog sektora. Ukoliko smatraju da treba nasiljem rješavati određene probleme, onda je to itekakva ugroza i to onda znači aktivnost svih, jaki angažman svih i obavještajnih službi i policije i državnog odvjetništva, u konačnici svih.